se jučer pušteno kao svojevrsni probni balon, u stvari su kopije mjera koje je SDP predložio. Međutim, ovo nije trenutak da bilo tko za sebe preuzima zasluge. Bitno je da se mjere donesu, bitno je da te mjere budu sustavne i bitno je da one pomogu hrvatskim građanima. Ono što je jučer objavljeno nije dovoljno. Ide u pravom smjeru, nije dovoljno. Ja sam naveo samo neke od stvari koje bi tome trebale dodati, ali to su sve kratkoročne mjere. I odnos prema umirovljenicima kroz inflatorni dodatak i monitoring cijena kada govorimo o euru i novi način obračuna trošarina. Međutim, nama trebaju neke sustavnije mjere. Zbog toga smo mi u SDP-u predložili upravo novi način usklađivanja mirovina kao nešto što bi dugoročno trebalo osigurati da ne moramo na ovaj način razgovarati svaki put kad se inflatorna kriza dogodi, a svi znamo da ovo nije prva, nažalost nije niti zadnja koja će se dogoditi. Međutim, mi moramo govoriti o potpunim reformama pojedinih sektora, od energetskog pa nadalje. Mi naprosto nemamo rezerve, vlastite rezerve koje bi nam pomogle kada dođe do ovakve krize. Govorim prije svega o plinu. Pogledajte samo koliko nam je pao udio domaće proizvodnje u ukupnoj potrošnji. Pa onda hajdemo govoriti i o tome kako je država iz svojih ruku prepustila neke prihode koje bi danas mogli biti podloga za pomoć, koncesije. Objavljeno je da je prihod od koncesije u nekoliko godina pao doslovce na pola. To su sve rezerve koje bi se trebale koristiti u ovakvim situacijama i to su naprosto stvari o kojima moramo isto razgovarati, a to je kako da dugoročnim mjerama osiguramo da do ovakve krize ne dođe. Nažalost, oni koji su na vlasti u državi 6 godina i koji nisu niti jednu od tih dugoročnih mjera poduzeli, napravili, krenuli u tom smjeru, bojim se da za to nemaju kapaciteta.